Uvijek je super, ja kad trebam sa sugovornikom nekim pričati ili sugovornicom, meni uvijek kažu samo ti sjedi Tonka, jer pored mene je teško konkurirati kad je visina u pitanju. Evo, ja sam dala neki intro, isto tako vi ste nama donijeli ovdje danas prezentaciju koju ćemo u nastavku vidjeti, ali čisto da mi krenemo za početak. Dakle, kada govorimo o ministarstvu, odnosno o odnosu ministarstva prema kreativnim industrijama, gdje smo mi ako se usporedimo sa Europom? Pa ovako, ono što se tiče, znači ministarstvo u biti dugi niz godina kroz neke svoje programe potpore potiče kulturne i kreativne industrije. Ja sam u ovoj najdužoj tituli koja postoji, koja se uzela pola platna. Znači u ministarstvu je osnovan u biti sektor koji se bavi prvenstveno kulturnim i kreativnim industrijama i u jednom segmentu audiovizualnih djelatnosti koje su u nadležnosti HAVC-a. Ono što Europa je u posljednje u biti vrijeme počela puno više isticati naravno i gospodarski i društveni utjecaj kulturnih i kreativnih industrija, jer je naravno i udio u BDP-u, znači na europskoj razini je preko 4%, 4,4%. Ono što je naravno pandemija koju smo imali, koja dijelom naravno još uvijek traje, ali onaj prvi udar koji je bio u 2020. godini, Europa je jako isticala i potrebu za poticanjem, za potporama, za spasom cijelog tog, ajmo reći, ekosustava. Tako da to je nama isto pružilo taj neki okvir da dodatno nakon i uspostave sektora razvijemo i druge programe potpore i da dodatno radimo na tome. Jer stvarno taj dio, taj utjecaj koji je bio stvarno na ajmo reći, sve sektore u kulturnim i kreativnim industrijama je bio enorman. Tako da i mi smo išli sa programima potpore, tu je nama i taj nekakav okvir evropski dosta pomogao, takozvani privremeni okvir na osnovi čega smo u biti i dosta tih potpora i razvijali. Tako da mislim da Europa sve više posvećuje pažnju kulturnim i kreativnim industrijama mimo samih programa potpore Kreativne Europe medije koje su naravno već i prije postojali, da ih jednostavno obuhvaća i u nekakvom, ajmo reći, širem financiranju i politikama koje radi. Kakva je situacija kod nas? Spomenuli ste udio na razini Europske unije. Koliki je udio te industrije na naš BDP, znamo li? Pa baš sad, evo i u prezentaciji sam obuhvatila taj dio u biti studije koju smo radili. U 2019. je bilo 3,1%, što je manje nego na europskoj razini. Ono što je bitno uvijek od takvih i računica i u biti predstavljanja cijele industrije, ono što je bitno istaknuti su te neke specifičnosti kulturne i kreativne industrije po pitanju i zaposlenosti i same strukture, znači od mikropoduzeća do kulturne i kreativne prvenstveno zapošljavaju visoko obrazovane ljude, što mislim da je mlade visoko obrazovane ljude, što mislim da je jako bitno istaknuti u tom nekakvom i gospodarskom utjecaju, tako da ajmo reći da je to neki trenutno stanje, to je 2019. a pokazat ću vam i u prezentaciji da u biti ne ponavljamo taj dio trenutnog stanja i utjecaja koji je bio u posljednjim super, godinama. odlično, to ćemo onda dalje. Samo da se dotaknemo, vi ste spomenuli korona, kako se ona odrazila na cijelu industriju. U biti znamo svi da je korona u biti učinila ogromnu štetu u svim granama, pa tako i u ovoj. Pa užasan je utjecaj. Znači ona je stvarno među najpogođenijim sektorima. Hoćete vodu? Ne, nego valjda sam sjela pod klimu drito, ali samo vi dajte, ignorirajte. Ona je stvarno među najpogođenijim sektorima, tako da i kad se uzme nekakav i prosjek prema ostalim industrijama, najpogođenije su kulturne i kreativne. Ono što je i naravno razumljivo, veliki dio kulturnih i kreativnih ovisi i o javnim okupljanjima koja su bila ograničena i o prihodu od same prodaje ulaznice, tako da ajmo reći da taj segment kulturnih i kreativnih je bio najzahvaćeniji ne znam, mogu dati primjer. Mi smo recimo sad u koroni kad smo razvijali programe potpore, nama su doslovno neki programi ovisili o padu od 75% prihoda. Tako da stvarno je veliki utjecaj. Evo isto to da ne ponavljam, čisto što se tiče i samih podataka, više ću nešto i u samoj prezentaciji. Sad kad najavljujemo cijelo vrijeme tu prezentaciju i zaista me zanima dosta će biti velika. Što je o njoj, da. Ne želimo napuhivati balon previše, ali kada govorimo o ovom nacionalnom planu oporavka i otpornosti, što će se financirati, kako će se financirati, to je ono što na kraju dana sve najviše zanima. Pa ovako, znači sve je opet
poteklo od same korone i od cijele gospodarske krize koja se desila u cijeloj Europi, tako da je Europa postavila takozvani mehanizam za oporavak i otpornost, u kojem je svaka država članica u biti razvijala svoj nacionalni plan oporavka i otpornosti, koji je baziran s jedne strane na preporukama vijeća, s druge strane na nekakvoj digitalnoj i zelenoj tranziciji. Ono što je ministarstvo uspjelo osigurati je unutar nacionalnog plana oporavka i otpornosti 250 milijuna kuna koje su prvenstveno namijenjene kulturnim i kreativnim industrijama, koje spadaju u tu digitalnu komponentu. Ono što je cilj toga, znači ono što stvarno volimo nekako istaknuti u ajmo reći, cjelokupnom financiranju industrije je da ministarstvo kroz svoje pozive, isto tako i HAVC kroz svoje financira, ajmo reći, programsku aktivnost. Mimo, znači sam sadržaj, mimo programa koji imamo, koji se zove poticanje poduzetništva, tu moja duga poticanje poduzetništva u kulturnim i kreativnim industrijama, koji je namijenjen kapacitiranju poslovnih subjekata unutar industrije. Tako da, ajmo reći da ovaj segment koji se financira kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti će upravo biti namijenjen tome. Znači da se ojača cjelokupna industrija, da se ojačaju poslovni subjekti, da uspiju iskoristiti potencijale koji jesu i na tržištu, koji, znači u samoj bilo digitalizaciji poslovanja, bilo plasmanu na jedinstvenom digitalnom tržištu, znači on je prvenstveno namijenjen tom dijelu. Paralelno sa ovim planom MPOO, ćemo ga tako zvati, MPO, čisto da bude brže. Puni smo kratica, da, MPO, ali bitno da se mi razumijemo, to je ono što je najvažnije. Nadam se da publika razumije. Da, ma sigurno da. Pa oni su dovoljno glasni, oni bi sigurno rekli da šta. Govorilo se puno o izmjenama zakona, odnosno o novom zakonu o elektroničkim medijima. Što su nam donijele te promjene? Pa nama su u biti ti zakoni, konkretno i zakon o autorskom pravu i zakon o elektroničkim medijima prije svega, su nam bili podloga za u biti reformsku mjeru unutar nacionalnog plana. Tako da on nam je i omogućio da iz toga razvijemo i ovu investiciju koja se tiče kulturnih i kreativnih industrija. Pa zakon, to isto ima kraticu ZEM, zakon o elektroničkim medijima je u biti omogućio ajmo reći, i bolju vidljivost i veće prihode prije svega, ajmo reći, audiovizualnoj industriji, znači od strane elektroničkih medija. Uvedene su komercijalnim televizijama obveze za ulaganje 5% bruto prihoda u dijela nezavisnih hrvatskih proizvođača. Što je fantastično u biti za sve proizvođače, da. Pa mislim da je stvarno s jedne strane naravno i za, mislim da je to, da ne treba to gledati, to je naravno obveza koja je uvedena, ali koja je, stalno govorimo o ekosustavu, jer to je jedini način da u biti svi od toga profitiraju. Tako da tu je bitan segment koji se tiče platformi koje su, znači ovo što se spominjalo i malo prije u segmentu gaminga isto, uvedene su obveze i njima od 2% doprinosa Hrvatskom audiovizualnom centru, konkretno za nacionalni program iz kojeg se financira, znači, cjelokupna audiovizualna industrija, i s druge strane 2% bruto prihoda ulaganja isto to u otkup ili u proizvodnju sadržaja hrvatskih neovisnih proizvođača. Tako da mislim da je upravo to ono što je ključno. Mislim, to je nastavno i na europsku direktivu koja je sama po sebi isto tako propisala udio nužnih europskih dijela, tako da radi se prije svega o vidljivosti i europskog sadržaja i hrvatskog sadržaja, i mislim da se sa ovim novim odredbama zakona otvara i taj neki prostor za puno veću prisutnost hrvatskih filmova, hrvatskih serija, tako da evo, to je prvenstveno, ajmo reći, u dijelu AV-a bitan dio zemlje. Jer i znamo svi, financiranje, odnosno novac je jako važan dio kreative. Mislim s time da ono što je lakše je biti kreativan kad da. Pa je, ali ono što je možda bitno istaknuti je, naravno, ministarstvo prije svega ima svoje programe potpore i HAVC isto tako, ali ono što se trudimo, kulturne i kreativne industrije obuhvaćaju enormnu količinu stvarno raznorodnih djelatnosti. Znači, usporedimo s jedne strane samostalnog umjetnika u segmentu vizualnih umjetnosti do, ajmo reći, srednjih tvrtki koje funkcioniraju i u području AV-a. Mislim da je bitno staviti nekakve, nije sve samo u potporama i u direktnom financiranju. Jasne. Super je da smo mi u nacionalnom planu uspjeli osigurati da su to bespovratna sredstva, da to nisu zajmovi, ali mislim da je jako bitan ovaj segment, možda bi se nadovezala i ovo što su bili upravo prethodni panel koji se ticao i videoigara. Mislim da je bitno izdvojiti da se dio toga naprosto može osigurati nekakvim stvarno pravnim okvirom. Ne mislim da trebamo sve propisivati zakonima,
ali razlog zbog kojeg su i sada video igre puno više uključene u sve, zato što je to bilo osigurano Zakonom o audiovizualnim djelatnostima i upravo Andrej koji, ne znam da li je, ga tu je. Znači on je bio taj koji je isto s nama radio i na Zakonu o audiovizualnim djelatnostima i time što su oni ušli u zakon je u biti osigurano daljnje financiranje i poticanje kroz Hrvatski audiovizualni centar. Tako da mislim da je jako bitno da samo da gledamo sve to skupa kao neku cjelinu. I da, to je to. Evo, danas u biti od kad smo se ovdje okupili slušamo o nekim planovima, o željama, uspjesima, o nekom pogledu u budućnost. Kako u okviru MPO-a napraviti taj dodatni iskorak u bilo kojem segmentu kada govorimo o audiovizualnoj industriji? Pa ja mislim da će svaka, u biti, ajmo reći, svaka tvrtka, svaki poslovni subjekt u svom segmentu djelatnosti naći šta je najbolji način da, znači, u kojem segmentu je najbolje, znači, povlačiti sredstva. Ono što je bitno je da naravno nemaju svi poslovni subjekti jednake ni financijske mogućnosti, jer ono što je bitno istaknut, to ću naravno isto u prezentaciji, ali da treba osigurati udio vlastitog financiranja. Znači treba opet biti realan, treba vidjeti šta su neka ulaganja koja stvarno mogu imati utjecaja na daljnje poslovanje, ali stvarno se nadam da u cijelom tom razvojnom procesu od razvoja, proizvodnje, distribucije i plasmana da svakome naravno trebaju i sredstva za jačanje i generalno za kapacitiranje. Tako da mislim da je zato i bitno da imamo ove prezentacije i da jednostavno ljudi počnu na vrijeme, da svi korisnici budući počnu na vrijeme u biti promišljati koji je to, ajmo reći, projekt koji se tiče jačanja njihovih kapaciteta. Sad, toliko smo puta ovdje danas nas dvije spomenuli vašu prezentaciju koja nam upravo sad slijedi, da smo trebali napraviti teaser kao što smo za Nitine filmove vidjeli teaser jedan i ranije trebali smo složiti za tu prezu. Prezentacija ima enormnu količinu baš suhoparnih podataka se tiče prijave, tako da trebali smo baciti malo special effects, malo music. Fali mi sadržaj koji to sve postoji da bi neko radio kvalitetan sadržaj, pa da, ja ću odraditi ovo. Uglavnom, ne sumnjam da će biti fantastično i zanimljivo i edukativno, tako da, evo, Vjera, ja ću vas sad prepustiti vašoj prezentaciji. Hvala vam puno na ovom dijelu razgovora. Hvala vama. Nisam ništa zaboravila, vi ste tu kliker, imate, jel? Ja imam ovaj kliker. Jel se čujemo? Da. Je. Ja sad samo ne znam kako je najbolje da stanem, da vidim ja prezentaciju. Evo naslov. Ma ne, okej. Ne, nisam mislila zbog svjetla, jednostavno zbog pozicije. Ne, bolje se vidi kad... Aha, okej, može. Znači ono prvenstveno što smo naravno ispominjali sad samo da vidim da baš ne padnem ovdje po stepenicama. Evo, ovako ću sad. Znači ono što smo spominjali toliko puta i što je, ajmo reći, osnova nacionalnog plana oporavka i otpornosti je upravo taj dio covida i utjecaja koji je imao na cjelokupnu industriju. Kao što sam rekla, kulturni i kreativni su stvarno među sektorima koji su najviše osjetili posljedice krize. Pad prihoda je naravno doveo u opasnost financijsku održivost kreativnih industrija i utjecao na pad proizvodnih aktivnosti i daljnja ulaganja. Taj segment daljnjih ulaganja u nekakve nove modele poslovanja nam je ključ, ajmo reći, daljnjeg razvoja MPO-a, jer sve ono što bi poslovni subjekti mogli ulagati iz nekakvih vlastitih prihoda nakon covida je to drastično smanjeno. Mi smo, jako su nam nedostajali podaci za cijeli sektor. Zadnja analiza je bila rađena 2015. godine i mi smo u biti u suradnji sa HDS-om odlučili napraviti studiju koja će se baviti analizom poslovanja od 2015. i utvrditi u biti utjecaj pandemije u periodu od 19. do 20. Ono što... samo segment... Znači, prema usporedbi, od 2015. do 2019. je stvarno bio značajan rast kulturnih i kreativnih industrija
I ono što je prema stopi rasta PDV-a, ali možemo to u ovom segmentu spomenuti BDP-a, rastao je puno značajnije od ostalih industrija. Ono što je u 2019. godini, ono što sam već i spomenula, je da je udio kulturnih i kreativnih industrija bio 3,1% u BDP-u. Sad dolazimo do pada. Pandemijska 2020. Znači poslovni prihodi kulturnih i kreativnih bilježe pad od 8,4%, što je značajniji pad poslovnih prihoda nego na razini ostalih industrija. Ono što je, naravno, podsektor računalni programi, igre i novi mediji, kako je bio grupiran u studiji, jedini od sektora koji nije zabilježio pad. I kad se izuzmu ti prihodi, pad je u biti bio 13%. Ono što će vam biti zanimljivo vidjeti je ako pogledamo po kategorizaciji koja je u studiji, znači ono što sam ispominjala, naravno najviše podsektori koji ovise i o javnim okupljanjima i o prihodima od prodaje ulaznica, a tu su glazbe izvedbene umjetnosti koji bilježe pad od 40%, film od 35,9, segment umjetnosti, to jest umjetničkog stvaralaštva 23, fotografija 22, oglašavanje 15, izdavaštvo 11, što su stvarno enormni gubici. Ovo je segment na kojem je znači, baziran nacionalni plan oporavka i otpornosti, koji se prije svega vodi digitalnim okruženjem, koji je postalo sve bitnije u okviru pandemije, koji je prepoznat kao preduvjet u biti i za razvoj kulturnih i kreativnih industrija, neovisno o tome stvara li se ili distribuira sadržaj u digitalnom obliku ili jednostavno taj digitalni način dolaska do publike. Ono što je bitno naravno istaknuti je da su kreativne industrije u Hrvatskoj okrenute više tradicionalnim načinima prezentacije, distribucije i komercijalizacije, naravno teško je generalizirati među svim sektorima, i da je potrebno u biti podržati poslovne subjekte u razvijanju inovativnih poslovnih modela, standarda za plasman na digitalnom tržištu. Evo, ja ću se truditi malo ubrzati ove dijelove koji su, znate šta, evo sad čekat ćete, oprostite sekund, samo da si ja, jer mislim stvarno da ću se iskriviti ovako ako nastavim stajati, tako da imam ovdje isprintano pa ću probati ovako, možda je lakše. Evo, samo malo. Evo, to su ti tradicionalni načini, evo ja na kraju završim na ovom isprintanom. Znači, osigurano je, ovo vam je samo prikaz kako je to pozicionirano unutar nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Mi smo pod segmentom gospodarstva, razvoj otpornog, kulturnog i kreativnog sektora je ovaj segment o kojem sam pričala, koji je u biti zakonodavna reforma segmenta zakona o autorskim pravima i zakona o elektroničkim medijima, i tu je investicija, znači, o kojoj ćemo danas govoriti. Za provedbu investicije je osigurano 250 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Cilj investicije je puno puta spomenuto jačanje kapaciteta za poslovanje na jedinstvenom digitalnom tržištu te razvoj novih inovativnih proizvoda i usluga, što će u konačnici doprinijeti kulturnoj i medijskoj raznolikosti i pluralizmu. Ovo je ovako, na ovaj način je ostavljeno iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti i time sam vam, što sam se dotakla iz segmenta i digitalne i zelene tranzicije, bitan je u biti taj segment digitalno koji se spominje. Tu je napomenuto, znači, da će se sredstva bespovratna dodjeljivati putem javnog poziva. I evo, sad ulazimo u malo, ajmo reći, konkretnije segmente. Ne znam da li je neko od vas bio na prethodnim prezentacijama, to je prezentacije koje smo imali unutar Hrvatske gospodarske komore, pa ćete odmah uočiti i određene izmjene u procesu. Ono što je bitno spomenuti, znači naravno, evo opet vam ističem digitalni doprinos, znači da za provedbu investicije prilikom procjene prihvatljivosti projekata, znači bit će podržava isključivo ulaganja čije aktivnosti doprinose prethodno navedenom cilju i gdje će biti jasno definiran taj digitalni doprinos.
koji može biti u segmentu i poslovnih procesa i proizvodnje, distribucije i dostupnosti sadržaja i usluga. Ono što je razdoblje provedbe projekta najduže, znači razdoblje će biti do 31. ožujka 26. To je bio period koji smo mogli osigurati s obzirom da cjelokupni nacionalni plan završava krajem lipnja 26. Znači to je to je zadnji period u kojem mi možemo primiti u biti i konačna izvješća i zaključiti cijeli nacionalni plan. Prihvatljive aktivnosti su unapređenje organizacije poslovanja u svrhu komercijalizacije novih proizvoda i usluga, unapređenje procesa kulturnih i kreativnih industrija u svrhu prilagodbe jedinstvenom digitalnom tržištu, aktivnosti ulaganja u materijalnu i nematerijalnu imovinu u cilju jačanja kapaciteta i stvaranja novih inovativnih proizvoda i usluga i u cilju reformiranja poslovanja i konačno plasman i distribucija novih proizvoda uključujući promociju i promidžbu. Ono što je bitno istaknuti, mi smo u dijelu kulturnih i kreativnih industrija istaknuli područja u kojem će prijavitelji, znači u kojem će morati dokazati svoje dosadašnje poslovanje. To je područje arhitekture, audiovizualnih djelatnosti, uključujući i video igre, područje medija, baštine, dizajna, izvedbenih umjetnosti, knjige, nakladništva, primijenjenih i vizualnih umjetnosti. A što se tiče samih poslovnih subjekata, znači to su mikro, mala i srednja poduzeća, koja su znači trgovačko društvo, naravno kojem nije osnivač tijelo javne vlasti, obrti, ustanove u kulturi, opet uz napomenu kojima nije osnivač tijelo javne vlasti, umjetničke organizacije i fizičke osobe koje profesionalno obavljaju umjetničku djelatnost. Ono što je bitno istaknut kod kategorije potpora, mi smo imali prijedlog uputa za prijavitelje u javnom savjetovanju. Nisam sigurna koliki broj vas je to popratio, ali ono što je bitno, što znam da je neke od mojih kolega zbunjivalo, pa evo tu ću vam dodatno pojasniti. Znači imamo unutar 250 milijuna kuna imamo u biti dvije grupe. Prva je grupa A takozvana, koja obuhvaća državne potpore, a grupa B su potpore male vrijednosti, de minimis potpore. I prva grupa obuhvaća iznos od 200 milijuna kuna, a grupa B od 50 milijuna kuna. One svaka po sebi imaju i različite prihvatljive prijavitelje, tako da sad ćemo proći jednu i drugu pa da znate prema tome se isto orijentirati. Znači, državne potpore, to su potpore koje su prema grupama potpora. Znači, tu su regionalne potpore za ulaganja, koja su u biti obavezna kategorija. Vidjet ćete poslije, to su vam i ulaganje u materijalnu, nematerijalnu imovinu. Znači, svaki prijavitelj će unutar znači, svog projekta i prihvatljivih aktivnosti i troškova morati prvenstveno zadovoljiti znači, i prijaviti se za tu kategoriju. Potpore MSP-ovima za sudjelovanje na sajmovima, potpore za savjetodavne usluge i potpore za usavršavanje su u biti, ajmo reći, komplementarne segmenti potpora, to jest aktivnosti i troškova. I ono što je dodatno su potpore male vrijednosti, ali za aktivnosti, za popratne aktivnosti povezane s provedbom projekta. Prihvatljivi prijavitelji u grupi A su znači trgovačka društva i obrti, ustanove u kulturi, da opet ne spominjem, vidite na slajdu vezano uz osnivača, i umjetničke organizacije. Dobili smo jako puno komentara u javnom savjetovanju upravo vezano uz prihvatljivost prijavitelja, tako da za razliku od prethodne verzije upute za prijavitelja obuhvatili smo umjetničke organizacije i u ovu kategoriju potpora. Ono što je bitno je, što vas sigurno sve zanima, je koja su sredstva koja možete ostvariti. Znači, najniži iznos u kategoriji A je 300.000 kuna, a najviši iznos je 7,5 milijuna kuna. I ovo što vam je dodano, znači to je ovo što sam i prethodno spomenula u razgovoru, je da treba naravno voditi računa da se ostatak financiranja projekta treba osigurati iz vlastitih sredstava, što znači da su to sredstva koja ne predstavljaju, koje nisu iz javnog izvora, uključujući i sredstva Europske unije.
ono što vam je nadovezano na to je, znači upravo ako pogledamo kategoriju regionalnih potpora, znači intenzitet potpore od 45 do 70% prihvatljivih troškova koji vam znači ulazi, ovisi o u biti mjestu na kojem je ulaganje. Ono što velikom broju u biti potencijalnih korisnika nije bilo jasno je intenzitet regionalne potpore se računa prema mjestu ulaganja, ne prema sjedištu prijavitelja. I naravno, ovisno o tome gdje planirate ulagati, o tome ovisi i najviši intenzitet potpore i naravno prema veličini poduzeća ovisi intenzitet dozvoljene potpore. Tako da i kod samih nama prethodno nisu bile umjetničke organizacije u grupi A. Dodali smo ih, naravno, svi bez obzira na pravnu osobnost će morati, mislim to su pravila Unije, to jest prema uredbi, dužni su osigurati udio vlastitog financiranja. Ono što je, tu su mi sad intenziteti potpore prema kategorijama koje su komplementarne regionalnim potporama, znači za savjetodavne usluge 50% intenzitet, za sudjelovanje na sajmovima 50%, potpore za usavršavanje 60% za srednje i 70% za mikropoduzeća i mala. I tu su naravno i potpore de minimis koje u ovom, znači u kategoriji A su jednako tako intenziteta 50% i to su popratne aktivnosti povezane sa provedbom projekta. Što se tiče grupe B, tu je, znači prethodno je bio za grupu A je 300.000 i 7,5 milijuna kuna, znači najniži i najviši iznos. U de minimis potporama najniži iznos je 100.000 kuna, a najviši iznos je 1.400.000 kuna. I maksimalni intenzitet potpore je 85% ukupno prihvatljivih troškova projekta. Ono što je, s čim vjerujem da je većina vas upoznata, to je da maksimalni iznos potpore ovisi naravno i o sredstvima koja su u okviru de minimisa ostvarena prema poslovnom subjektu koji ne smije premašivati 200.000 eura unutar 3 godine. I kao i u prethodnim državnim potporama bitno je osigurati iz vlastitih sredstava preostali dio financiranja. Ono što je bitno za grupu B su prihvatljivi prijavitelji fizičke osobe koje profesionalno obavljaju umjetničku djelatnost i umjetničke organizacije, znači tvrtke nisu prihvatljivi prijavitelji. Ovdje smo u biti zbirno stavili prihvatljive aktivnosti i troškove. U biti su aktivnosti i troškovi jednaki za obje kategorije, naravno ovise i o intenzitetu potpore, dozvoljenom i svemu, ali one su ulaganje u materijalnu, nematerijalnu imovinu, savjetodavne usluge, sudjelovanje na sajmovima i usavršavanje djelatnika. Znači to su 4 kategorije, ajmo reći, podjele aktivnosti i troškova. Ono što sam vam spominjala kod regionalne potpore, koja vam je obavezna, to vam je u biti ova prva kategorija ulaganja u materijalnu i nematerijalnu imovinu, koju vjerujem da sve najviše i zanima, to je nabava novih strojeva, opreme, hardvera, softvera, tu su ulaganja u infrastrukturu, troškovi plaća osoblja, nabava nematerijalne imovine, tako da taj segment vam je svima, ja mislim, najzanimljiviji za znati više detalja. Ukratko, puno smo pričali ranije vezano uz takozvani do no significant harm načelo, koje načelo ne nanosi bitnu štetu, kao što sam spomenula i digitalna i zelena tranzicija, bitno nam je zadovoljiti određene okvire koji su postavljeni samim mehanizmom za oporavak, tako da na razini cijele komponente za financiranje će biti prihvatljivi samo oni projekti koji su u skladu sa načelom ne nanosi značajnu štetu, iako ja vjerujem da većina projekata iz kulturnih i kreativnih industrija uistinu nema negativan utjecaj na okoliš. Ono što vas sve vjerojatno zanima, to je plan ključnih etapa. Znači, mi smo vam trenutno uskoro ćemo objaviti izvješće o provedenom javnom savjetovanju. Ono što sam vam spominjala za umjetničke organizacije, kako je to segment koji smo dobili kao puno komentara u javnom savjetovanju. Imamo i paralelno usklađivanje specifikacija javnog poziva i cijele natječajne dokumentacije sa Europskom komisijom.
Ono što je jako bitno istaknuti je, znači postoje dva segmenta koja vas pretpostavljam zanimaju. To je bilo najviše, o tome bilo i govora to jest najviše komentara u javnom savjetovanju. Prvotno je poziv postavljen kao trajni poziv, što znači to je famozni najbrži prst, kako ga svi zovu. Dobili smo puno komentara i naročito i od Hrvatske gospodarske komore, Hrvatske udruge poslodavaca, zahtjev za promjenom modaliteta u privremeni. Mi smo u ovom trenutku postavljamo specifikaciju tako da to bude privremeni javni poziv, ali ne mogu vam u biti dati konačnu informaciju. Ono što je možda bitno da svi znate, znači kod trajnog poziva, mi ga inače ne provodimo osim u Europskom socijalnom fondu, puno je brža obrada i prijavnica i u biti tog trena kad se zaprimi prijava, ona automatski kreće u obradu, znači nema period od tad do tad kad su prijave pa se tek onda ide u evaluaciju, nego se paralelno evaluira prijavnica i donose se rezultati. Kod privremenog, s obzirom da cjelokupni, ono što sam vam rekla, da znači projekti najduže mogu trajati do 31.3.26. Za nekakve veće projekte u biti je to jako kratak period. Tako da to su recimo, to su argumenti koje imamo za i protiv, ali da, u ovom trenutku smo puno više za privremeni poziv, znači da će on biti otvoren u određenom vremenskom periodu i tek nakon što se zaprime sve prijave, onda će se krenuti sa evaluacijom. Samo s obzirom naravno i na broj prijava, to se može dosta i produžiti i to nam je u biti zbog vremenskog ograničenja, to nam je ajmo reći da se toga najviše bojimo. Sa komisijom imamo još neka otvorena pitanja koja su jednim dijelom znači vezana i za taj segment digitalnog. Trenutno pokušavamo, stvarno se trudimo, znamo načelno koje su i potrebe kulturnih i kreativnih industrija i ono što bi htjeli je da ostane mogućnost ulaganja i u ne samo materijalnu opremu, nego da postoji segmenti ulaganja u infrastrukturu. Još uvijek smo u pregovorima s njima, tako da naravno da čim budemo imali gotove dokumentaciju i čim s njima odradimo i baš to finalno usklađivanje, da ćete biti informirani. Mi imamo obavezu i prema, znači od samog početka zaključivanja nacionalnog plana, mi do kraja godine u biti trebamo objaviti konačnu dokumentaciju javnog poziva, a početkom godine, stavljen je prvi kvartal 23. ali znači početkom godine će biti otvoren javni poziv. Tako da, znači u ovom trenutku mi u biti u periodu od znači predstavljanja koji smo imali u gospodarskoj komori, do sad neke stvari jesu izmijenjene unutar same i upute za prijavitelje i svega, ali evo u ovom trenutku jednostavno ni ne izlazimo sa dokumentacijom dok ne završimo finalne pregovore. Ali do kraja godine znači će svakako cjelokupna dokumentacija biti objavljena i ono što svakako planiramo je da svi imaju dovoljno vremena da mogu pripremiti svoje projekte i da jednostavno tog trena kad se otvori javni poziv da možemo krenuti sa prijavama. Znam da je ovo bilo jako puno podataka. Nadam se da ste ipak dobili korisne informacije koje vam mogu pomoći nekako u samom promišljanju vašeg projekta i u daljnjem planiranju. Sve informacije će vam biti naravno i na našim stranicama i mi ćemo svakako kad znači budemo imali finalni okvir javnog poziva, imat ćemo i radionice, tako da vjerujem da ćemo se još puno puta susretati i imati puno više mogućnosti za i pitanja i odgovore i sve ostalo. Hvala vam puno.